U zadnjim kratkim vijestima za ovaj tjedan izdvojili smo. Učenici i učitelji osnovne škole Finida proslavili su Dan škole, nakon što je ova ustanova sa preko 500 djece svečano otvorena u rujnu. Središnji događaj proslave Dana škole bilo je postavljanje vremenske kapsule u holu škole. Riječ je o kapsuli od pleksiglasa u kojoj su svi učenici, ali i učitelji imali prilike ostaviti svoje poruke, koje će biti ponovno otvorene i pročitane tek za 25 godina. Prvi je svoju poruku ubacio gradonačelnik Peršurić zajedno s prvašićima. A od sutra objekti koji posluju u sklopu Pulske tržnice mijenjaju radno vrijeme. Naime, od 1. lipnja do 30. rujna objekti će biti otvoreni radnim danom od 7 do 22 sata i nedjeljom i blagdanom od 7 do 15. Grad Vodnjan, Dinjano i gradsko komunalno poduzeće Kontrada d.o.o. u sklopu akcije Za ljepše lice Vodnjanštine pozivaju sve zainteresirane građane da se uključe u akciju i da besplatno preuzmu cvijeće i žardinjere koje će se dijeliti građanima u novom reciklažnom dvorištu Vodnjan u poslovnoj zoni Vodnjan Sjever od 3. lipnja 2019. pa do isteka zaliha cvijeća. Radno vrijeme reciklažnog dvorišta Vodnjan je od ponedjeljka do petka od 8 do 12 sati, subotom od 8 do 16.